izbornu listu Mosta u drugoj izbornoj jedinici, ovaj put u puno boljim startnim pozicijama. Druga izborna jedinica obuhvaća istočni dio grada Zagreba, Dubravu i Sesvete, istočni dio Zagrebačke županije, Bjelovarsko-Bilogorsku i dio Koprivničko-Križevačke županije. Dijeli sve probleme koji dijeli i ostatak Hrvatske, dovoljno je posjetiti na brzu cestu do Bjelovara koja unatoč silnim obećanjima pa i političkim trgovinama nekih aktera iz Bjelovara s vladajućom većinom nije makla dalje od Farkaševca. Što se tiče trenutnog stanja, ono na što nećemo pristati je da se nakon 34 godine izmjenjivanja HDZ-a i SDP-a, slobodno tome možemo pridodati i prethodnih 45 godina, dakle 80 godina de facto istih ili sličnih, da nam se danas opet politička borba svodi na duopol Milanović protiv HDZ-a. Na to nećemo pristati i pokazat ćemo da Hrvatska može bolje i drugačije. Ulazak predsjednika Milanovića u političku borbu opravdavan je pričom o tome koju mi dijelimo, da su institucije okupirane i da HDZ-ova kriminalna i koruptivna hobotnica dovodi naciju i državu na rub ponora u svakom pogledu. Tu dijagnozu mi apsolutno dijelimo. Međutim, što je rješenje? Može li rješenje biti Rijeka pravde u kojoj je Radimir Čačić, koji je donedavno rukom održavao tu istu vladajuću većinu? Ili su rješenje oni koji su najdokazaniji borci protiv korupcije? U tom smislu još jednom ćemo jasno ponoviti. Što se tiče stranaka centra i ljevice, ako je njima primarno, što predsjednik Republike stalno ponavlja, borba protiv kriminala i korupcije, da se ta hobotnica sasječe i uništi, onda neka izvole podržati one koji su u tome najdokazani. To je naš kandidat i naš program. A ne može se priča o nacionalnom jedinstvu prodavati preko liste SDP-a, to jest partikularnog političkog aktera. U tom smislu pozicija Mosta u svakom pogledu je vrlo jasna. Mi smo s poštovanjem prema građanima odradili ovaj četvrogodišnji mandat, o tome govore brojevi. 34 zakonska prijedloga, neki koji su imali u početku više zastupnika od nas, nakon 4 godine saborskog mandata imaju 0 saborskih prijedloga. 800 amandmana, prikupljeni potpisi za referendum, čime su zaustavljene vrlo opasne i negativne tendencije i na koncu program koji obuhvaća preko 100 kartica, koji je jedna zaokružena, promišljena cjelina, rađena mjesecima sa vrhunskim stručnjacima u Hrvatskoj. Dakle, kao što smo poštovanje prema građanima pokazali u četvrogodišnjem radu u ovom mandatu, isto to poštovanje pokazujemo im i programom. Kakav program su napravili i što prezentiramo ljudima, a dijelom i ovom činjenicom na koji način su sklopljene naše liste, bez nekih paničnih trgovina i bacanja na kupu zadnji tren kojima još uvijek svjedočimo i svjedočit ćemo i sutra i prekosutra, možda i u petak ujutru još uvijek. Dakle, program opsežan, detaljan, sa vrlo konkretnim i ostvarivim mjerama je tu. Ljudi su predstavljeni, s Mostom znate na čemu ste. Most je garancija, s jedne strane protiv korupcije, a s druge strane protiv provođenja lijevih i globalističkih politika u Hrvatskoj. Ostalo je na građanima.